U Mostaru su održani masovni protesti sindikata osnovnog obrazovanja Hercegovačko-neretvanskog kantona. Gradskim vlastima upućene su jasne poruke i zahtjevi. Ukoliko se na njih ogluše, prosvjetni radnici najavljuju generalni štrajk. Iako nisu dobili dozvolu za prosvjedima ispred gradske vijećnice, učitelji i nastavnici iz cijelog Hercegovačko-neretvanskog kantona, okupljeni u velikom broju, svoje nezadovoljstvo iskazali su u blizini gradske vijećnice. Prosvjed su podržali i roditelji, čija djeca već više od 2 tjedna ne idu u školu. S jasnim porukama na transparentima te zvižducima upućenim gradskim vlastima, prosvjetni djelatnici osnovnog obrazovanja došli su tražiti svoja prava. Od 1.7. škole ne primaju nikakve materijalne troškove, ne primaju sredstva za prijevoz. Mi sve te troškove samo gomilamo, mi ih nemamo odakle platiti. Niti imamo ni krede, nemamo papira, nemamo ništa. Svojim aktivnostima nećemo se umoriti, ali ćemo doći do svoga cilja. Pa to bilo do cilja, dolazak na onaj najradikalniji, a to je generalni štrajk. Grad Mostar obvezu plaćanja materijalnih troškova i prijevoza učitelja i učenika prebacuje na kanton, dok iz vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona odbijaju preuzeti tu obvezu, jer ne je usvojen novi zakon o obrazovanju. Za to vrijeme troškovi se samo gomilaju, a nisu plaćeni već 6 mjeseci. Učenici koji se do škole prevoze autobusima ne idu na nastavu, a roditelji ističu da će tako biti sve dok se djeci ne osigura prijevoz. I pored toga što naša djeca imaju godišnje iskaznice, mi smo to jučer i na sjednici ovdje u gradskoj upravi pokazali gospodi, ali ovi iz Mobusa kažu da neće voziti dok neko ne snese taj dug. 4.2. je utorak, skupština HNK, ako zvanično tad ne bude usvojena, uslijed ujutru, to je 5.2. blokada škole zvanično Mustafa Ljubojev Šejh na Šejh. U osnovnoj školi Drežnica nastava je jutros potpuno prekinuta, nakon što se nekoliko dana otežano izvodila zbog nedolaska učenika na nastavu. Mostarske učitelje i nastavnike podržale su i njihove kolege iz drugih gradova, koji se također suočavaju s problemima. Odgovorno tvrdim da je najteža situacija u Konjicu, i to ne samo 2-3 godine, nego i 15 godina. U Konjicu imamo škola kojima su blokirani računi. Za sutra je najavljen sastanak s predstavnicima grada i vlade HNK kako bi se postigao dogovor. Ukoliko se situacija ne promijeni, prosvjetni djelatnici najavljuju prosvjede ispred zgrade vlade HNK. Današnjim prosvjedu su se odazvali i radnici Komosa koji su već danima u generalnom štrajku, ali i zaposleni u šumama Herceg Bosne.